Pozor! I evo krenule, 400 metara prepone, seniorke, druga skupina. Sjajno je krenula tamo Tina Polić u sedmoj stazi, ali također i Mačković i Lončarek ovdje. Lončarek izgleda prva napada preponu. Istodobno Mačković, Lončarek, Polić tamo i dalje izvrsno trči u sedmoj stazi. Ivana Lončarek ima sjajan ritam. Eva Mačković pokušava tu parirati, Tina Polić na trećem mjestu. Ajmo plave! Pozdravite natjecateljice. Ivana grabi prema prvom mjestu, Eva ima snage, Tina ovdje sjajno na trećem mjestu, Klara Kapac tu napada da idemo. I pobjeda Ivane Lončarek, drugo mjesto Eva Mačković i treće mjesto Tina Polić. Na četvrtom Klara Kapac i na petom Klara Kudrić-Smerke.